Okupljeni roditelji i obitelji pritvorenih navijača u Grčkoj poručili su kako su nekoliko puta pokušali razgovarati s premijerom, no odgovor nije stigao. Od njega, kako kažu, poruke dobivaju samo putem medija. S obzirom da je premijer Plenković, kako je izjavio, jedan od najiskusnijih i najutjecajnijih članova Vijeća Europe, vjerujemo da se možemo pouzdati u njegove izjave. Nemamo drugog izbora nego ovim putem javno pitati premijera Plenkovića na što je to konkretno mislio kad je u dva navrata rekao da nam poručuje da očekujemo dobre vijesti vezane za naše dečke. Što to za premijera znači riječ uskoro, s obzirom da su naši dečki sad već 3 puna mjeseca u zatvorima, o kojima je Vijeće Europe u nekoliko navrata izrazilo negativan stav i niz kritika. Mi se već nekoliko dana pitamo na čemu se temelje izjave premijera Plenkovića oko ove iznimno osjetljive situacije. Kos je istaknula kako više od 100 obitelji svakodnevno očekuje rasvjetljavanje slučaja te strepe nad sudbinom pritvorenih. Dok čekamo bilo kakvu konkretnu vijest oko sudbine naših dečki, želimo da svi budu svjesni situacije u kojoj se nalazimo i da pratimo poruke koje nam vlada šalje putem medija. Nama trenutno ostaje tek povjerenje u odvjetnički tim u Grčkoj, te nada i pouzdanje da nitko neće odgovarati za nešto za što nije odgovoran ni kriv, kao što se dogodilo pokojnom kapetanu Laptalu. Naši dečki nisu ni ubojice, ni članovi organiziranog kriminalnog udruženja, što im se vidimo sad stavlja na teret bez dokaza. Zato želimo znati na temelju čega premijer, nakon razgovora s grčkim kolegama, šalje izjave optimizma o sudbini naših najmilijih. Sa sjednice vlade odgovorim je uputio sam premijer. Tvrdi kako je država maksimalno angažirana oko ovog slučaja, te da se s grčkim ministrima stalno komunicira o toj temi. Taj uskoro je značio uskoro, a to znači da su u tijeku određene aktivnosti na grčkoj strani koje će rezultirati, po mom dubokom uvjerenju, s obzirom na sadržaj naših razgovora, pozitivnim ishodom za hrvatske državljane. Tako da bih molio za strpljenje prije svega roditelja i sve koji o tome brinu. Hrvatska država uvijek brine o našim državljanima u bilo kakvoj teškoj situaciji. 102 hrvatska državljana u grčkim su zatvorima već više od 3 mjeseca.